Može, hvala lijepo. Idemo unutra. Ovo je ovdje malo za ugodnije druženje. Slanjamo. Slanjamo. Bog živjeti. Bog živjeti. Mislim da to znam, hoću i mogu i da sam uvjeren da ću pobijediti. Strateški interes je Hrvatske jedinstvena, suverena Bosna i Hercegovina, triju konstitutivni, ali ravnopravni narod. Prije samog Božića su, pošto je Zenica tu odmah iza nas, ima minski polja. I to je se događalo jedno 5-6 puta. Rana. Znači, u Lašvanskoj kotlini nije postojala nigdje zaleđe. 653 su u Vitezu. Ali je vojna industrija